Pozdrav! U ovom videu ćete vidjeti kako pomoću funkcije if-error izbjeći formule koje daju kao rezultat grešku. Na primjer, ovdje vidite formulu sa funkcijom VLOOKUP koja čita podatke iz desne tabele. U prvom redu dobijamo rezultat 8,15. Kada kopiramo formulu naniže, vidimo da u nekim redovima imamo rezultat NA, dakle not available, odnosno da tražena vrijednost nije pronađena u desnoj tabeli. Ovakav rezultat često može predstavljati problem, naročito u kalkulacijama. Da bi se to izbjegli, možete pomoću funkcije if-error da formuli zadate da umjesto greške vrati rezultat koji vi želite. Najčešće je to 0. Recimo u konkretnom primjeru ovdje možemo zadati da ukoliko je rezultat NA, da rezultat ne bude NA već 0. To radite na sljedeći način. Napravite formulu kao što biste inače napravili, a zatim nakon znaka jednako ukucate if-error, otvorite zagradu, ostavite prethodno napisanu formulu i nakon nje stavite tačku, zarez ili zarez, kako već razdvajate dijelove formule i stavite željeni rezultat u slučaju greške. Recimo mi želimo 0 i zatvorite zagradu. Šta ovo znači? Ovo znači u slučaju da ova formula vrati rezultat koji je greška, umjesto greške pisat će ovo što ste zadali, odnosno u ovom slučaju 0. U prvom redu dobili smo 8,15. Kada kopiramo formulu, sada na mjestima gdje je ranije bila greška, NA dobijamo 0. Šta se desilo? U prvom primjeru formula je pročitala rezultat, vidjela da postoji rezultat i vratila je taj rezultat. Dakle, nije bilo potrebe da interveniše funkcija if-error. U drugom slučaju, ova funkcija je VLOOKUP kao rezultat vratila grešku. I umjesto greške, if-error je vratio 0. Tako u ovakvoj situaciji, umjesto da radite kalkulaciju s rezultatima poput NA, div, ref, num i sličnim greškama, možete da stavite najčešće to 0. Ukoliko želite da umjesto greške dobijete recimo poruku sa tekstom, onda obavezno taj tekst stavite unutar navodnika. Stavit ćemo primjer greška unutar dvostruki navodnik. Dakle, kako radi? Ukoliko rezultat je normalan, dakle ako nije greška, formula će vratiti taj rezultat. Ukoliko je rezultat greška, umjesto standardne Excelove greške NA, div, ref, num i slični, vratit će ono što vi zadate.